Basna, Antun Gustav Matoš. Sva se perad skupila na prelo. Susjed lisac trijebi naciju. Zaključi se poslati mu smjelo, kao uvijek, deputaciju. Zastupnici ostaviše selo, sastaviše delegaciju. Državniku stigoše na sjelo, predaše mu deklaraciju. Majstor kao uvijek družinu, zakolje i spremi užinu, sve bez zbora i bez dogovora, dok je sabor konstatirao da se komšija blamirao, kršeći jasni smisao ugovora.